Cijeli svijet nekretnina na jednom novom i drugačijem portalu, Domosferi.hr. To je portal na kojem ćete naći sve, od ponude nekretnina na 5 jezika, do savjeta bankara, arhitekta i pravnika, a ima i svoje stalne partnere. Jedan od njih je i poznata tvrtka Perfekta, koja do kraja srpnja nudi 25% popusta na više od 10.000 artikala iz svoje ponude. A kako do popusta? Jednostavno. Registrirajte se na portal Domosfera i to tokenom Zagrebačke banke. Potom preuzmite Perfekta voucher koji vrijedi do 31. srpnja i omogućuje vam 25% popusta za sve načine plaćanja pri kupovini namještaja Gama, kao i besplatnu dostavu. Perfekta nudi široki program spavaćih soba renomiranog talijanskog proizvođača namještaja Gama za svačiji ukus. Sve je na vašoj strani u ovoj akciji. Popusti, besplatna dostava i mogućnost plaćanja Zabini Maestro, Mastercard i Visa Avenue Mall karticama do 12 obroka bez ikakvih kamata i naknada. Domosfera je portal na kojem ćete uvijek naići na dobru priliku. Registrirajte se, iskoristite Perfekta voucher i mirno spavajte nakon tako dobre i isplative kupovine.